Obišli smo i poanta današnjeg mog dolaska ovdje na prostor Kliničkog bolničkog centra u Osijeku je i obilazak gradova u tijeku na objedinjenom hitnom bolničkom prijemu, dakle potpuno novoj zgradi i projektu, možemo reći, najvećem ulaganju u zdravstvo na području Osijeka i Osječko-baranjske županije u posljednjih, možemo reći, više od 30 godina. 52 milijuna kuna je izgradnja same građevine i samog objekta. Vjerujem da će na ovaj način i ovim projektom se značajno podići kvaliteta zdravstvene usluge koje pruža Klinički bolnički centar u Osijeku, posebno kada govorimo o hitnom bolničkom prijemu. Postali jedan od tri fakulteta u Europi, osim Budimpešte i Pečuha, koji 6 godina školuje njemačke državljane. Dakle, imamo 52 upisana studenta. Ime, sad smo zajedno obišli objedinjeni hitni bolnički prijem, zajedno i sa ravnateljem Zupčićem, i drago mi je da radovi teku planiranom dinamikom. Ono što je bitno za reći, to nije bitno samo za grad Osijek i za Osječko-baranjsku županiju, nego za sve stanovnike koji gravitiraju gradu Osijeku. Gradi se zgrada, osnovna ideja da se sve ambulantni prostori i dnevne bolnice iz neadekvatnih podrumskih prostora presele u jednu modernu zgradu. Planirani završetak je ožujak 2023. godine. Određena sredstva, manja sredstva su za opremanje. Znači, od opremanja operacijskih sala za jednodnevnu kirurgiju, od strečera, stolova za preglede, stolaca za dnevnu bolnicu, kreveta, to je osigurano iz sredstava. Naravno, kako je svaki val bio sve slabiji i slabiji, očekivali smo da će ovaj biti, međutim, svi smo se zanadili. Mi jesmo prošli tjedan povećali kapacitete na 150 kreveta, ali ti kreveti su popunjenosti jedno 55%, od 55 do 60%, ako sam dobro računao. Tako da još popunjenost nije kritična, imamo dovoljno kadrova. U epidemiji su naše ekipe već godinu i pol dana, navikli su raditi, izvrsni su tome, a naravno i ostatak KBC-a već zna kako se ponašati, da raditi normalno i biti pod oprezom. Zašto ne postoji nijakav tek rekord, ne postoji znači nijaka povijest da se održavala nastava ovdje, ali jako je puno zainteresirani. It's my pleasure to be this morning with you here in Osijek. As your teacher told me, this is the first year of yes in Osijek. So you came in Osijek 2 months ago, probably. So how do you like Osijek? I hope that you will enjoy your studies in Osijek.